Povodom svjetske inicijative Srpanj bez plastike, Pulska Herkulanea i udruga Zelena Istra ponovno su organizirale Reuse Festival. Radi se o festivalu ponovne uporabe koji se proteklog vikenda održao u Art Parku u Rojcu. Tijekom dvodnevne manifestacije održao se niz besplatnih radionica za sve zainteresirane građane s ciljem podizanja svijesti o važnosti ponovne uporabe različitih predmeta i otpada kako bi se doprinijelo zaštiti okoliša. U chill zoni sjedimo na spašenim recycle stolicama koje su obložene raznim tehnikama. Primjerice, evo ja sjedim na stolici koja je obložena planinarskim topografskim kartama, pa se ova stolica zove planinarka. Kraj mene je stolica baby lazanja koja je oslikana tehnikom venecijanske čipke, a vi sjedite recimo na stolici obloženoj ljuskama jajeta. Dakle, ovo je samo jedan od primjera kako možemo spasiti namještaj od otpada i ponovo ga staviti u funkciju. Ovo su izložbene putujuće stolice koje su bile sada izložene na Pulskom filmskom festivalu, a naći će svoj dom u čekaonici Pula Herkulanea gdje će naši korisnici, eto, stvarno na njima moći sjediti. Zagrebačka umjetnica Snježana Horvatić-Popović na svom je štandu pokazala kako se razni modni dodaci mogu ponovno prenamijeniti za uporabu. Meni nije problem da svi posjetioci dođu na moj stol i da dobiju ideje kako bi mogli nešto ponovno koristiti i prenamijeniti, a naravno i ako žele podržati moj rad i nekakvom malom kupovinom. Znači, ovdje možete vidjeti, jako se bavim, znači, baš prenamjenom kišobrana, znači kada pada kiša i puhne vjetar, strga nam se kišobran, u tom slučaju ostaje ova tkanina koja je super vodootporna, lagana, čvrsta i od nje se mogu napraviti torbe, razno razni novčanici koji su onda isti sami po sebi vodootporni. A isto tako kako mi u Hrvatskoj imamo jako puno kravata, bavim se zapravo prenamjenom kravata. Pa od kravata radim trake za kosu, bookmarkere, novčanike i ogrlice kao što je imala i kolegica Marina malo prije na sebi. Inače, posebnost ovih kravata je ta što su te kravate stare oko 40 godina i što su zapravo sve 100% svila. Znači, stvarno su ugodne za nošenje i bila bi zapravo šteta da završe na otpadu. U okviru festivala posjetitelji su imali priliku besplatno popraviti bicikl, sudjelovati u radionicama izrade prirodne kozmetike, izrađivati slikovnice od starog tekstila, mijenjati i popravljati svoje uređaje ili pronaći odličan komad odjeće u give boxu, uzmi ili ostavi i još mnogo toga. S obzirom da mi već evo jako puno godina radimo edukaciju, a od kad imamo radionu Ređe Peto puno više imamo ove radionice vještina, mi vidimo da se građanima to jako sviđa, stvari da im je taj način edukacije najdraži, kad oni nešto konkretno rade s rukama ili uče neku novu vještinu. I u stvari su ljudi dosta emotivno vezani u stare predmete i žele popraviti. U Pulskoj Herkulaneji ističu da je Reuse Festival samo dio edukacija koje provode tijekom cijele godine za sve uzraste njihovih korisnika, inzistirajući na tomu da brojni predmeti koji se više ne koriste ne trebaju postati otpad, nego da ih treba ponovno oživjeti. Cijeli festival bio je popraćen dobrom glazbom i druženjem u prekrasnom okruženju Art Parka u Rojcu.